Puna godina dana prošla je od smrti čovjeka koji je u najtežim danima za grad Dubrovnik bio uz njega, vodio ga u bolje sutra i njegovim građanima pružio nadu i sigurnost. General Nojko Marinović odigrao je posebnu ulogu života i ostavio neizbrisiv trag. O njemu danas mnogi imaju samo riječi hvale, a posebno oni koji su uz njega ostali do posljednjeg dana. Pa on je za grad Dubrovnik puno značio. Samim njegovim dolaskom su se mnoge stvari počele slagati kao kockice da bi se stvorio jedan mozaik, a to je zapovjedništvo. Od njegovim dolaskom zapovjedništvo obrane grada Dubrovnika je zaokružilo tu priču, tako da se sve po to zapovjedništvo je svelo, i teritorijalna obrana, i ZNG, i policija, i dragovoljci. Od trenutka njegovog dolaska započela je nova ozbiljna priča. Došao je vojnik, došao je čovjek profesionalac koji zna svoj posao, što je najvažnije, znao je i neprijatelja koji nas je napadao, jer je od tamo i on došao. Prema tome, na neki način nam je dao i nekakav samopouzdanje da nismo sami, da ipak ima neko ko je stručan, koji zna nas na neki način voditi i koji na neki način dao i nadu da to sve skupa može i završiti dobro, kao što je završilo. Slična sjećanja dijeli ratni zapovjednik Eduard Čengija, koji generala Marinovića poznaje još od 80-ih, kada je na otoku Lastovu bio u funkciji do zapovjednika. On je bio tada pojam, dakle nije bio prvi čovjek, nego je bio drugi, ali je bio poznat kao strog, kao pravičan i kao pravi profesionalac. Možda je nekako i on uticao da moje buduće zanimanje bude to što jeste, da idem istim tim putem. I veoma je bilo bitno da imate nekoga i da imate vjeru u nekoga koji zna svoj posao, koji je na kraju krajeva i čovjek, koji vas neće gurnut negdje da ljudi izginu, da će voditi računa o svojim podređenim. Ipak, uvijek će na zvuk njegova imena u sjećanju čuvati posebne trenutke u teškim vremenima u kojima su ostali kao jedno. Pa puno ima stvari. Evo, sam recimo asocira me njegove jutarnje kave koje su ispijanje kava i šećera koji je, ja ne znam odakle je ta šećer, gdje je već mogao stara koliko on toga puta izvrnuo gdje se nalazi šećer, tako da je to nešto bilo posebno, ali to je tako, kod njega cigareta, kava i šećer. Tako da sad smo isti smo imali cilj. Bili smo svedeni jedan na drugoga, da jedan drugom pomožemo koliko možemo, mi vojska da dadimo, da obranimo to, naš građani i ove organizacije koje su bile da se neki naši podupiru, da to sve skupa funkcionira. Unatoč veličini koju je general Marinović predstavljao za grad, na njegov grob nisu položeni vijenci na Dan branitelja u organizaciji grada Dubrovnika, već su sjećanje na njega obilježili isključivo članovi zapovjedništva obrane grada. Da li se moglo napraviti još više, da li je mogao ući u protokol? Mislim da je trebao, jer ipak je zapovjednik obrane grada Dubrovnika, znači koji je imao pod sobom sve oni koji su na bilo koji način se zvali branitelji. Zašto nije napravio, ne znam, zašto nije u tom protokolu bilo, zato smo i mi reagirali kao zapovjednici da ipak na neki način obilježimo i njega i da ga stavimo nekakav naš protokol, da bude osoba koja neće biti zaboravljena, da pača koja mora biti na neki način apostrofirana. Zapovjednik Čengija ističe kako je i okrugla 30. obljetnica obrane grada trebala biti posvećena onima koji su za nju i zaslužni, a ne politici. Ako gledate iz kuta grada Dubrovnika, vjerojatno jest, međutim, iz kuta branitelja nije. To je ipak 30. Ova se obljetnica nije razlikovala od 15. 18. 28. godišnjice. Da se mi razumijemo, lako je sa strane i sad nakon godišnjice priča što je valjalo, što nije. Ali ipak grad je trebao malo bolje organizirati, ipak je to bila, što vi kažete, 30 godina. Sljedeća je 31. sve manje branitelja živih i vidjeli ste na polaganju vijenaca, na srđu uvijek iste face, uvijek isti, ok, to je politika, oni moraju biti, ali... Dodaju kako se vjerojatno više nikad neće ponoviti takva tragedija na koju kao grad nećemo biti spremni. Da nije bilo tih branitelja i svega to skupa, ne bi ni mi ovdje danas bili, niti bi bilo televizije. Ko zna kom je bio i ko zna kako bi se ovo zvalo i ko zna kako bi ovo sve skupa izgledalo. Velika zasluga generala da smo mi ostali na položajima i da je grad jedini u državi koji je bio okružen, bio obranjen.
I zbog svega, neka mu je vječna slava i hvala.